Drage gledateljice, dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju EU28, emisiju o Europskoj uniji i hrvatskom eurointegracijskom procesu. Hrvatska je u četvrtak zatvorila pristupne pregovore. Zatvorena su preostala 4 poglavlja: pravosuđe i temeljna prava, tržišno natjecanje, financijske i proračunske odredbe i ostala pitanja. Jeste li za ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Da. Zašto? Zato što je Papa Benedikt rekao tako. Ne baš. Zašto? Zašto? Europa je već ušla u nas, kupili su sve, prema tome to, mi smo ovako onako, imamo 5-6 naših stvari i sve ostalo je strano. Jesam. Zašto? Pa, gledajući na druge države, računam da je to dobro. Jeste li dobro upoznati sa svim kako smo ispregovarali sa Europskom unijom? Pa nešto jesam, djelomično. Jeste li za ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Ne. Zašto? Iz puno razloga. Koji su već rečeni, da ih ne ponavljam, iz puno razloga. A jeste li dobro informirani o svemu što smo ispregovarali sa Europskom unijom? Pa onoliko koliko su nam mediji dozvolili. Ništa više ni ništa manje, ali mislim da to nije dovoljno da mi možemo odlučiti. Trebali bi biti konkretniji i materijali bi nam trebali biti dostupniji na nekakav način, da li preko medija ili preko nekakvih tribina ili ne znam, ali mislim da nismo svi dobro informirani, bez obzira koliko oni tvrde da jesmo. Podržavate li ulazak Hrvatske u Europsku? Apsolutno. Zašto? Pa zato što će nam biti bolje, 100%. Jeste li dobro informirani sa svim što smo ispregovarali sa Europskom unijom? Pratio sam non stopove vijesti i gospođu Kosor sa sluša i sve sam pratio. Ja mislim da ćemo mi biti zadovoljni. We very much hope that the accession treaty can be signed before the end of this year during the Polish presidency. Polish presidency, I'm absolutely sure, will do its utmost to continue this process that is, after all, the history of European integration, that every 6 months there is a new presidency and each continues the work of its predecessor. And also, as you know, we have now an indicative date for the accession. If everything goes well, Croatia will become a member of the European Union by 1st of July 2013. In the course of the journey, Croatia fulfilled an impressive number of benchmarks to open and to close the 35 chapters covering the whole range of European Union policies and rules. And today we have been able to close the remaining 4 chapters, among them the particularly difficult chapters on competition policy and judiciary and fundamental rights. We are celebrating this event with our Croatian friends. The package agreed today ensures that Croatia, as a member state of the European Union, will benefit significantly from the European Union policies, such as the structural and cohesion funds and from agricultural policies. Croatia stands to gain almost 700 million of euro from the EU funds in the second half of the 2013 alone. Što nas čeka u idućem razdoblju? Pa veselimo se pripremi ugovora o pristupanju. Sigurni smo da će se to dogoditi do kraja ove godine tijekom poljskog predsjedanja. Nakon toga uslijedit će referendum u Hrvatskoj. Po zadnjim istraživanjima, potpora ulasku u Europsku uniju sve je veća među hrvatskim građanima. Ja sam uvjeren da će na samom referendumu ona značajno nadilaziti i ove brojke koje imamo danas i uvjeren sam da će više od 2/3 hrvatskih građana zaokružiti da za ulazak Hrvatske u Europsku uniju. Podržavate li ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Tako. Zašto? Između da i ne. Jer ima puno prednosti, ima puno negativnosti. A jeste li dobro informirani sa svim što smo ispregovarali sa Europskom unijom? Pa jesam informirana, ali trebali bismo najprije, mislim, urediti naše dvorište, a onda da idemo u Europu. Ne. Kad bolje razmisliš, nemamo druge solucije nego podržati. Zašto? Moram nam to objasniti. Ako sam živio i dobio nadimak Pero Francuz i živio u Francuskoj i godinu dana u Njemačkoj, onda znam kako se tamo živi,
kakav je red, pa ću tako i sebe malo dovesti u red za ove propušte koje i ja pravim kao svi ostali. A to će nam Evropa, htjeli ne htjeli, će nas dovesti, ajmo reći, u nekakav red, ipak. Mislite li da su naši sugrađani dobro informirani sa svim što smo ispregovarali s Evropskom unijom? Mislim da nisu, vidim da se na tome radi i eto, dao Bog da ljudi to shvate. Možda da nismo se našli u situaciji i banke u stranim rukama i sve ovo ostalo, ne bih zagovarao da idemo u Evropu, da smo sami znali sebi napraviti reda u svojoj zemlji, ali ovako izgleda da je to jedina i prava solucija. Jeste li za ulazak Hrvatske u Evropsku uniju? I da i ne. Zašto? Da, zašto da? Pa mislim da smo po tradiciji, po nekim kulturnim obilježjima već odavno u Evropi. A zašto ne? Zato što smatram da smo sad već robovi Evrope, a kad uđemo u Evropsku uniju bit ćemo robovi na kub, a ne na kvadrat. Kratko i jasno. A jeste li dobro informirani? Mislim da da, mislim da da. Pratim događaje. Podržavam. Zašto? A kažu li da ćemo bolje živi, da ovo, da onda će biti manje nezaposleni. A jel mislite da smo dobro informirani o tome što smo sve ispregovarali? Koji se informirani o tome? Ništa. Ništa, niko ne zna. Samo zna ni par gori. Niko drugi, ali tako? A ko drugi zna? Sada će naši građani dobijati dosta informacija o Europskoj uniji. Te informacije treba uzimati s rezervom. A zašto s rezervom? Zato što će se tu potkrasti i neke greške. Navedimo neke primjere, ali bez navođenja imena. Nedavno je jedna saborska zastupnica, članica zajedničkog parlamentarnog odbora, Hrvatska Europska unija, na televiziji pomiješala Vijeće Europe i Europsku uniju. Jedan kolega u novinama je pomiješao Vijeće Europe i Vijeće Europske unije. A jedan drugi kolega pogrešno je naveo podatke o kvalificiranoj većini u Vijeću Europske unije. Vijeće Europske unije će odlučivati i o rezultatima monitoringa nad Hrvatskom i eventualno nam dati određene kazne, ako ih zaslužimo. Što znači kvalificirana većina u Vijeću Europske unije? To znači da određeni prijedlog Europske komisije mora odobriti preko 50% država članica, dakle najmanje njih 14. Osim toga, prijedlog mora dobiti najmanje 74% glasova u Vijeću, odnosno najmanje 255 od 345. Hrvatska će, kada postane punopravna članica Europske unije, imati 7 glasova u Vijeću, a Njemačka ih primjerice ima 29. Na zahtjev jedne od država članica može se provjeriti je li prijedlog dobio potporu država članica koje predstavljaju najmanje 62% stanovništva Europske unije, odnosno 311 milijuna. Posebno će se motriti ispunjavanje hrvatskih obveza u 3 poglavlja: pravosuđe i temeljna prava, tržišno natjecanje i pravda, sloboda i sigurnost. U pravosuđu i temeljnim pravima posebno će se pratiti preobrazba i profesionalizacija pravosuđa, progon ratnih zločina, borba protiv korupcije i organiziranog kriminala te zaštita ljudskih prava. U pravdi, slobodi i sigurnosti naglasak će biti na provedbi integriranog upravljanja granicama te na ostalim mjerama vezanim uz ulazak u šengenski sustav. U tržišnom natjecanju Hrvatska treba u roku od 1 godine smanjiti kapacitet brodogradilišta te do ulaska u punopravno članstvo Europske unije potpisati privatizacijske ugovore te provesti preustroj. Eventualne mjere protiv Hrvatske u slučaju da Hrvatska ne bude ispunjavala preuzete obveze mora predložiti Europska komisija, a da bi stupile na snagu treba ih odobriti Vijeće Europske unije i to kvalificiranom većinom sukladno ugovoru iz Nice. Hrvatska će postupno biti u mogućnosti koristiti puni iznos sredstava iz europskih fondova. Do polovice 2014. godine koristit će 60%, a nakon toga 80% do polovice 2015. godine, da bi do polovice 2016. godine konačno dosegla puni iznos iskoristivosti europskog novca.
Hrvatska će nakon ulaska u punopravno članstvo Europske unije u drugoj polovici 2013. godine imati pristup sredstvima iz sadašnje europske financijske perspektive od 2007. do 2013. godine u iznosu od 687,5 milijuna eura. Tu su još i izravna plaćanja u proračun za šengenski sustav od 40 milijuna eura te za poljoprivredu od 93,25 milijuna eura. Tako da dolazimo do svote od oko 800 milijuna eura. Hrvatska će u drugoj polovici 2013. godine Europskoj uniji platiti članarinu 267,7 milijuna eura. Na svaki uplaćen euro Europskoj uniji Hrvatska bi trebala dobiti 3 eura. Prije nekoliko dana u Splitu je bio potpredsjednik Hrvatskog sabora i predsjednik Saborskog odbora za europske integracije Neven Mimica. Sa gospodinom Mimicom porazgovarali smo o hrvatskom eurointegracijskom procesu. Pogledajte intervju. Gospodine Mimica, dobar dan. Dobar dan. Jeste li zadovoljni hrvatskim napretkom prema Europskoj uniji, reformama koje se poduzimaju i procesom pregovora? Pa teško je reći da je Hrvatska cijelo vrijeme radila pravi napredak prema Europskoj uniji. Bilo je razdoblja kada su stvari vrlo sporo išle i bilo je razdoblja kada se to teško moglo nazvati napretkom. Zbog toga na kraju krajeva i naš pregovarački proces je ušao u šestu godinu. Međutim, treba isto tako priznati da je u posljednjih nekoliko mjeseci intenziviran taj reformski napor, reformski rezultati su vidljiviji u nekoliko posljednjih mjeseci, pogotovo na ovim područjima koja su inače najteža i koja su zahtijevala i najviše angažmana političkog, pa onda i radnog, administrativnog, a to je ovo područje pravosuđa i temeljnih prava. Tu su rezultati i ta dinamika vidljiva, ali kažem, bojim se da je došla, neću reći prekasno, ali došla je kasnije nego što je bilo objektivno moguće. A jesu li pregovori po vama dovoljno transparentni? Odnosno, mogu li građani doznati ono što ih zanima o pregovorima, bilo sa interneta, bilo iz medija? Pa jedan od najvećih problema cijelog pregovaračkog procesa je bila poprilična zatvorenost prema javnosti. Vlada se opravdava činjenicom da je u samom procesu pregovora u onom tehničko-administrativnom dijelu sudjelovalo preko 3-4 tisuće stručnjaka u raznim oblicima tog pregovaračkog procesa, ali to još uvijek nije dovoljno da javnost stvarno sazna što se tijekom tih 5 godina ili 6 godina pregovaranja i događalo u pojedinim poglavljima, što je dogovoreno. Upravo ta zatvorenost pregovora, netransparentnost je jedan i od razloga što ukupna komunikacija Europe građanima ne funkcionira na najbolji mogući način. Mi se sada približavamo vremenu održavanja referenduma na kojem bi se građani trebali izjasniti o tome prihvaćaju li članstvo Hrvatske u Europskoj uniji ili ne, ali bojim se da pripreme tog referenduma će biti upravo kampanjske, da će biti to kampanja za referendum, što sigurno nije smjela biti. To nije smjela biti kampanja, nego je trebao biti jedan dugoročan, sustavan proces dijaloga, razgovora sa građanima o svemu onome što je dobro, što je loše, što je teško na putu prema Europskoj uniji, o svemu onome što njih muči, o čemu imaju informacije ili možda nemaju informacije ili imaju nedovoljne ili netočne informacije. Znači, taj jedan razgovor o Europi nedostaje u Hrvatskoj, već kronično nedostaje, tako da ćemo evo sada morati u jednom kampanji, u jednom vrlo kratkom vremenu možda sve to pokušati objašnjavati građanima, a tada u tom kratkom vremenu postoji realna opasnost da se nešto i preskoči ili da se nešto ne napravi na način koji bi bio najprihvatljiviji. Ali osim rezultata pregovaračkog procesa, trebalo je građanima predstaviti i ono čime se Europska unija bavi, koja je nadležnost Europske unije, a koja je nadležnost država članica, odnosno konkretno, što rade institucije Europske unije, koje su politike Europske unije, je li Hrvatska u tom pogledu svojim građanima približila dovoljno Europsku uniju? Pa, mislim da će se velika većina u Hrvatskoj složiti da je ta komunikacija Europe građanima bila nedovoljna i da nije bila sustavna.
ta sustavnost ili nesustavnost podrazumijeva ne samo nedostatak informacije o tome što u pojedinom poglavlju, što u pojedinom pitanju članstvo u Europskoj uniji donosi novoga ili drugačijega Hrvatskoj, nego ta nesustavnost podrazumijeva i nedostatak upravo ovih informacija o tome što u stvari je Europska unija, kako Europska unija sama po sebi funkcionira, što zemlje članice unutar Europske unije rade, što mogu raditi, što ne mogu, kakvi su međuodnosi. Znači, jedan nedostatak pravih saznanja o samoj prirodi Europske unije je sigurno također pridonio ovoj sadašnjoj razini i euroskepticizma ili nekih pogleda, nekih stavova, nekih ocjena o tome je li Europska unija prihvatljiva ili neprihvatljiva za Hrvatsku. Moglo bi se reći da cilj informiranja građana u Europskoj uniji ne bi trebao biti samo referendum, nego priprema građana za članstvo u Europsku uniju. Postoji li opasnost da će se, ako građani nisu dovoljno informirani, dogoditi situacija u kojoj se građanima može lakše manipulirati, pa kada i budemo država članica Europske unije, da se Brisel, odnosno europske institucije, krive za neke stvari koje čak i nisu u njihovoj nadležnosti? Pa u Hrvatskoj zbilja treba izgrađivati Europsku uniju za građane, ne za institucije, ne za državne službenike ili za političke stranke ili političare. Hrvatska u Europskoj uniji mora funkcionirati kao jedna normalna, kao jedna uvjerljiva i prihvaćena članica. Da bi tako mogla funkcionirati, stvari moraju kretati iznutra, da tako kažem. Europa zbilja počinje u glavi i djelovanju svakog pojedinca i sve dok svaki pojedinac ne shvati norme, standarde evropskog ponašanja, djelovanja u svom svakodnevnom životu, Hrvatska neće moći postati takva prava, punopravna članica Europske unije. I u tome je problem. Mislim, razmišljati sada na način, pa evo, prolazili smo teško to pripremno razdoblje, pregovaračko razdoblje, pa jednom kad uđemo u članstvo, sve je završeno, time smo riješili sve probleme, to je apsolutno pogrešno, ali i štetno za sam razvoj Hrvatske. Naime, i u članstvu Europske unije nacionalna vlada će biti ta koja će morati određivati temeljne razvojne pravce, gospodarsku politiku. Rekao bih da ono što je u Europi određeno kao obvezno za sve članice su ono, ajde recimo u smislu umjetničkog klizanja, to su oni obvezni likovi koje svako mora znati napraviti. Ali umjetnički dojam je presudan. Umjetnički dojam kreira nacionalna vlada. Znači, nacionalna vlada mora imati odgovore tu u Zagrebu, a ne u Briselu, o tome kako povećati konkurentnost gospodarstva, kako se nositi s konkurentskim pritiscima, što sa poljoprivredom, što sa brodogradnjom. Te odgovore neće dati Brisel i prema tome i dalje puno je važnije da Hrvatska unutar članstva u Europskoj uniji funkcionira na upravo ovaj način jedne vjerodostojne i sposobne članice. Građani zbilja moraju biti informirani, moraju pritiskati i tražiti od vlade da funkcionira upravo na ovaj način, da osigura to ravnopravno, srazmjerno, ravnopravno mjesto Hrvatske unutar članstva Europskoj uniji. Isto tako je važno i zagovarati hrvatske interese u Briselu. Koji je po vašem iskustvu najbolji način da se nacionalni interesi zagovaraju u Briselu, s obzirom na vaše iskustvo, bili ste i promatrač SDP-a u socijalističkoj demokratskoj grupi u Europskom parlamentu? Pa, postoje, rekao bih, dvije škole mišljenja o tome kako zagovarati nacionalne interese u europskim institucijama. Ja sam sasvim na strani onih koji tvrde da Hrvatska može uspješno funkcionirati u briselskim, odnosno europskim uvjetima, samo kroz institucije Europske unije, odnosno kroz svoje dobre predstavnike u svim institucijama Europske unije. Onaj drugi pogled govori o tome da dobro organizirane lobističke djelatnosti, dobro organizirano lobiranje sa strane koje bi se usmjeravalo na europske institucije, ali ne iznutra, ne od strane hrvatskih predstavnika u institucijama, nego od strane lobista hrvatskih, da to može biti učinkovitije. Mislim da Europska unija ipak ne funkcionira, ili barem ne danas, ili barem ne u onoj mjeri kako funkcionira institucije u Sjedinjenim Američkim Državama, i zbog toga se zbilja zalažem da Hrvatska
i po kvaliteti, po sposobnosti, kompetentnosti svojih predstavnika u Europskom parlamentu, koje će se birati naravno na izborima za Europski parlament, ali da pri tome se pazi zbilja na tome da ponuda kandidata za Europski parlament na europskim izborima u Hrvatskoj bude takva da osigura upravo kvalitetne predstavnike u Europskom parlamentu, zatim kvalitetnog člana Europske komisije. A ono što je isto tako izuzetno važno, da kroz sustav primanja službenika u pa i onih visoko rangiranih službenika u Europskoj komisiji do svih razina, da jednostavno imamo kompetentne ljude koji će znati ne samo što je hrvatski interes, nego koji će znati i način funkcioniranja europskih institucija, da bi se taj interes na najbolji mogući način mogao prezentirati, a naravno konačno se ne može govoriti o tome da hrvatski interes može biti apsolutno ugrađen u dokumente, u pravnu stečinu Europske unije, ali može na odgovarajući način zajedno sa interesima drugih zemalja članica naći svoje odgovarajuće i srazmjerno mjesto u dokumentima i pravnim dokumentima Europske unije. Dakle, značajna je mogućnost građenja učinkovitih kompromisa na europskoj razini. A što je sa kompromisima na hrvatskoj razini? Premijerka se u nekoliko navrata dosta oštro izjasnila o ulozi glavne oporbene stranke u hrvatskom pregovaračkom procesu, odnosno na hrvatskom europskom putu. Stoje li njezine opaske? Jedna od najvećih prednosti koje je Hrvatska imala u odnosu, rekao bih, i na zemlje koje su prije nas u ovom prethodnom krugu proširenja, tranzicijske zemlje koje su ušle u članstvo Europske unije, a pogotovo u odnosu na zemlje jugoistočne Europe koje će poslije nas krenuti na europski put, ta prednost velika je bila politički konsenzus svih političkih stranaka u potpori svega onoga što Hrvatska treba napraviti na europskom putu. To je nešto što priznaju i u europskim institucijama i to je nešto što je zbilja vuklo naprijed svo ovo vrijeme. Danas negirati postojanje ili pravu vrijednost toga političkog konsenzusa, mislim da je zbilja ne samo neutemeljeno i netočno, nego može biti i vrlo opasno, nije bezazleno u svakom slučaju. SDP u osnovi nema posebnu potrebu niti namjeru braniti se od takvih, rekao bih, predizbornih pošalica predsjednice HDZ-a i predsjednice vlade. Možda dio biračkoga tijela u ovom predizbornom vremenu, dio biračkoga tijela HDZ-a može i razveseliti takve tvrdnje, neutemeljene tvrdnje. Međutim, one su, kažem, opasne utoliko što evropski partneri veliki dio svojih ocjena o mogućnosti kontinuiteta svih reformi temelji upravo na političkoj suglasnosti i političkom konsenzusu koji postoji. Može se reći da u Hrvatskoj postoji politički konsenzus bez obzira što ga neki ne priznaju. A isto tako bi se moglo reći da bi taj politički konsenzus trebao biti vrlo značajan u procesu ratifikacije pristupnog ugovora, kada bi naša parlamentarna diplomacija iz svih stranaka trebala dati određeni doprinos da se taj proces ubrza, odnosno da se ne zakoči. Ja sam vrlo uključen u sve aktivnosti parlamenta, međunarodne aktivnosti parlamenta koje upravo idu u tom smjeru argumentiranog uvjeravanja evropskih partnera u evropskim parlamentima da je proces hrvatskog približavanja Europskoj uniji i hrvatski proces reformi, evropskih reformi, da je to sve hrvatski politički projekt koji ima potporu svih političkih stranaka i da Hrvatska je praktički može pokazati, dokazati da su sve te reforme nepovratne i da su sasvim održive bez obzira koja će vladajuća koalicija nakon izbora biti na vlasti. Prema tome, ne vidim nikakvog stvarnog argumenta koji bi govorio protiv stvarnog postojanja tog Saveza za Europu, odnosno političkog konsenzusa. I zbog toga ću i ja i SDP nastaviti pružati upravo ovakvu opću političku potporu, ali i konkretnu potporu procesu ubrzane ratifikacije Hrvatskog ugovora o pristupanju, kao što smo to i do sada činili. Ponavljam, SDP je bila
i ostala proevropska stranka. Prvi smo pokrenuli evropski proces u smislu uspostavljanja prvih i ugovornih odnosa sa Evropskom unijom i početka pregovaračkog, samog onog početnog dijela pregovaračkog procesa. U svom političkom programu, u svom političkom djelovanju smo neosporno ugradili sve i ugrađujemo i provodimo sve temeljne evropske vrijednosti. Prema tome, takav svoj program i takav svoj politički angažman smo spremni ugraditi i dalje u hrvatski put prema Evropskoj uniji i sada na završetku pregovora, ali što je još i važnije kasnije kroz funkcioniranje Hrvatske u uvjetima članstva u Evropskoj uniji. Naša javnost i u zadnje se vrijeme spominje i monitoring. Bi li taj monitoring trebao biti nekakav problem, pogotovo što se prema najavama radi o monitoringu do ulaska u članstvo, a ne nakon što Hrvatska postane punopravna članica Europske unije? Monitoring po meni, rekao bih gotovo da je to veći problem za uvođenje monitoringa za Hrvatsku do pristupanja, je po meni veći problem za Europsku uniju nego li bi trebao biti za Hrvatsku. Veći je problem za Uniju zbog toga što bi ona određeni način značio negiranje ili unošenje elemenata nevjerodostojnosti pregovaračkog procesa i metodologije pregovaračkog procesa kroz koji je Hrvatska prošla. To je bio jedan potpuno drugačiji i poseban proces pregovora u odnosu na prethodno veliko proširenje, kada su zemlje za koje se sumnjalo da možda ne ispunjavaju u trenutku ulaska u članstvo do kraja sve uvjete članstva bile pod nadzorom i nakon ulaska u članstvo. Htjelo se napraviti metodologiju pregovaranja koja će spriječiti da zemlja uđe u članstvo nepripremljena, pa su onda puno tih kontrolnih točaka kroz sam proces pregovora ugrađeno. Sa naše strane, gledajući stvar, ako zanemarimo ovo pitanje same vjerodostojnosti Europe prema svojoj metodologiji pregovaranja sa Hrvatskom, mislim da se samog monitoringa u osnovi zbilja ne trebamo bojati, zato što ne vidim bilo koju politiku ili političara u Hrvatskoj koja bi sada na jedan put promijenila svoj odnos i prema Evropskoj uniji, prema vrijednostima Evropske unije i prema reformama koje su prošle i koja bi sada naglo odustala od svih prihvaćenih obveza i promijenila cijeli, gotovo bih rekao, tijek povijesti unatrag. Prema tome, sa strane onih koji će u Hrvatskoj provoditi obveze koje su dogovorene u pregovaračkom procesu, mislim da jednostavno nema razloga sumnjati u njihovu odlučnost da te obveze ostanu održive i nepovratne. Na isti način kao i Hrvatska, pregovarat će i naši susjedi u regiji. Je li u interesu Hrvatske da i susjedne zemlje što prije krenu prema punopravnom članstvu u Europskoj uniji? Može li Hrvatska naći svoj interes u tome da postane, kako neki kažu, balkon na Balkan Europske unije? Da, Hrvatska u svakom slučaju ima interes da se proces približavanja, odnosno proces članstva i proširenja Europske unije ne završi na hrvatskim granicama, nego da cijelo područje jugoistočne Europe što prije postane dio prostora Europske unije, naravno prema pojedinačnim zaslugama i mogućnostima zadovoljavanja pristupnih kriterija, ali je u svakom slučaju Hrvatska ne želi i ne treba samo čekati da susjedne zemlje prođu kroz taj proces svojim snagama, nego ih, kao što to i već odavno čini, treba u tome i podržavati. Hrvatska ne želi i ne treba biti neki lider, vođa tu na ovom prostoru, ali u svakom slučaju model i motiv za druge već jesmo i možemo upravo takvu ulogu pojačati. Prema tome, pred nama je jedno razdoblje u kojem gotovo bih rekao više i nije glavno ili temeljno ili nepoznato pitanje kada će Hrvatska ući u članstvo Europske unije, nego je pravo pitanje danas kada će druge zemlje biti sposobne dovršiti taj proces, jer to je praktički jedino jamstvo i suživota i pomirenja i stabilnosti na ovom tragično nestabilnom području jugoistočne Europe, a Hrvatske je naravno, pa rekao bi, i veći interes izravni nego li same Europske unije ili onom širnem smislu Europske unije, da ovo područje, da naše susjedstvo bude i politički i gospodarski stabilno.
Već sada su države kandidati Makedonija i Crna Gora, očekuje se da bi to do kraja godine mogla postati i Srbija, a vjerojatno u dogledno vrijeme i Bosna i Hercegovina kada riješi neke unutarnje probleme, Albanija, a i Kosovo. Znači, Hrvatska bi trebala dobiti jedno stabilno susjedstvo u idućem desetljeću. Zbog unutarnje situacije ili trenutne unutarnje situacije u EU, teško je govoriti o tome kako će se kretati odnos javnosti pa i politike u EU prema proširenju EU. Međutim, ako ocjenjujemo stvarne unutarnje i političke želje i političke ambicije, ali i političku snagu i volju u susjednim zemljama u jugoistočnoj Europi, onda mislim da bi one zbilja mogle otprilike po ovom jednom scenariju do kraja ovog desetljeća otprilike biti spremne u formalnom smislu za članstvo u Europskoj uniji. Hoće li se to tako dogoditi ili će Europska unija uzeti jednu pauzu za razmišljanje o tome kako i kada nastaviti sa daljnjim proširenjem upravo zbog ovih problema, prvenstveno i gospodarskih, ali i političkih problema u funkcioniranju novih institucija Europske unije nakon Lisabonskog ugovora. Upravo zbog toga je ta neizvjesnost o tome kako će Europa reagirati na spremnost zemalja novih članica za članstvom je danas, ta neizvjesnost je danas ipak poprilično velika, ali Hrvatska kao nova, buduća 28. članica EU zbilja treba biti ta koja će pokušati aktivirati, koja će pokušati argumentirati među što većim brojem članica EU upravo potrebu ovog proširenja na jugoistočnu Europu i na neki način zbilja moramo biti, ajde da tako kažem, odvjetnik tih zemalja u Europskoj uniji i odvjetnik Europske unije u zemljama našega susjedstva. Osim stabilizacije regije, Europska unija bi trebala donijeti dosta značajne koristi Hrvatskoj, hrvatskim građanima i na unutarnjem planu. Koja bi bila vaša poruka našim gledateljima, koje bi bile glavne prednosti članstva Hrvatske u Europskoj uniji, što bi konkretno Europska unija mogla značiti u njihovom svakodnevnom životu? Koja bi bila, znači, glavna prednost Europske unije za hrvatske građane? Da, to razgovarati i govoriti o prednostima Europske unije sigurno nije lako u kratkim crtama sve to sažeti. Međutim, ja obično kažem da su tri najsažetije temeljne prednosti članstva jedne zemlje u Europskoj uniji. To je politička stabilnost, jedna dugoročna politička stabilnost koju članstvo donosi zemlji, novoj zemlji članici. To je dugoročno održiva gospodarska konkurentnost koje gospodarstvo dobija funkcionirajući u uvjetima tog velikog europskog tržišta. I treća prednost je, rekao bi, društvena uređenost, funkcioniranje društva u cjelini na načelima, na vrijednostima, pa i na pravnim temeljima koji osiguravaju uređeno društvo, pravnu državu, pravnu predvidljivost. To su one prednosti koje, kažem, za naše tranzicijsko društvo, za društvo koje je prošlo puno problema, ne samo zbog ekonomske krize, ne samo zbog pada standarda, nego i zbog pada i rušenja čitavog sustava društvenih vrijednosti, mislim da ovakve prednosti članstva u EU mogu u najmanju ruku pobuditi novu nadu, pobuditi novi optimizam, pa i novi aktivizam među najširim društvenim slojevima u Hrvatskoj. Gospodine Mimica, puno vam hvala. Hvala vama. Podržavate li ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Nemam uopće komentar na to. Gospođe drage, podržavate li ulazak Hrvatske u Europsku uniju? Naravno. Podržavam. Zašto? Pa nadam se da će nam biti bolje. Mislite li da smo dobro informirani o tome što smo ispregovarali sa Europskom unijom? Ja mislim da nismo još dobro. Da mnogi ljudi puno ne znaju o tim. Ali još ima vremena, možda ćemo postići. Podržavam. Zašto? Iz više razloga, a mislim da je tako, iz njihovih fondova možemo dobiti novce, ovdje više nemamo. Svi su nam fondovi prazni. A ne živimo mi, nemamo puno. Zašto?
zato što vam treba malo da vas metu u luo. Sve je naopako za stranca, a doće dobro za vas i za stranca. Imat ćete boje turiste i boji narod i više manje. Suprug je rekao, ne, ja bi. Zašto? Zašto? Pa vjerovatno će na nešto doniti dobro, ipak. Ipak. Mislite li da smo dobro informirani o svemu tome? Pa to o tome nismo baš informirani. To je ono, kaj i sve kod nas čula, rekla, kazala, ovi reka ovo, ona je reka ono. Ali sve u svemu mislim da bi to bilo dobro za nas. Podržavam. A ne znam je li bolje ili nije bolje, jer po nekim stvarima je bolje, a po nekima nisam sigurna kako će izgledati. A je li mislite da smo dobro informirani o svemu tome što smo ispregovarali? A valjda ćemo još čut pa ćemo se odlučiti. Ja još se nisam odlučila. Hrvatska će 1. srpnja 2013. godine postati 28. država članica Europske unije. Države osnivačice su Njemačka, Francuska, Italija, Belgija, Nizozemska i Luksemburg. 1973. godine ušle su Velika Britanija, Irska i Danska, 1981. godine Grčka, a 1986. godine Španjolska i Portugal. 1995. godine ušle su Švedska, Finska i Austrija, a 2004. godine Slovenija, Mađarska, Češka, Slovačka, Poljska, Litva, Letonija, Estonija, Cipar i Malta. 2007. godine ušle su Rumunjska i Bugarska, a iduća je na redu Hrvatska. Zemlje kandidatkinje za ulazak u Europsku uniju su Turska, Makedonija, Crna Gora i Island. A očekuje se da će do kraja ove godine status zemlje kandidatkinje dobiti i Srbija. Drage gledateljice, dragi gledatelji, to je bilo sve u još jednoj emisiji EU28. Vidimo se!